Gripa je vrlo teška bolest i nažalost u praksi vidimo da se to poprilično podcjenjuje. Najveći rizik od komplikacija uslijed gripe imaju trudnice. Potom to su malena djeca u dobi do 2 godine, potom djeca od 3 godine do 5 godina, pa nakon toga su osobe koje boluju od nekih kroničnih bolesti, kao što je šećerna bolest, kao što je astma, kao što su neke neurološke bolesti. Potrebno je cijepiti se. Cijepljenjem spriječavamo nastanak gripe. Učinkovitost cjepiva, pogotovo ovih novih generacija, 4-valentnih cjepiva, je visoka. Negdje preko 80% cijepljenih su zaista i zaštićeni protiv gripe. Najčešće komplikacije gripe su upale pluća, upale uha i katkada se može dogoditi komplikacija na središnjem živčanom sustavu. Dakle, može dovesti do upale mozga i moždanih ovojnica. Cijepiti se mogu svi koji nisu alergični na jaja. Cijepe se djeca u dobi od navršenih 6 mjeseci. Trudnice se mogu cijepiti u 2. i 3. trimestru trudnoće. Dakle, pod kraj trudnoće se mogu cijepiti.